Pa, ako se dobro sjećate, ja od početka govorim o čemu se radi. Sada je to bjelodano jasno cjelokupnoj hrvatskoj javnosti. Vrijeme je da gospodin Plenković da ostavku zajedno sa svojom cijelom vladom, da raspiše izbore i vrijeme je da se državno odvjetništvo pozabavi ovu cijelu situaciju na jedan, ajmo tako reći, dramatičan način, jer ovo što se sada dogodilo, što se događa u zadnjih godinu dana je neviđena pljačka pod krinkom zakona koji su doneseni u Hrvatskom saboru. Kako predviđate da bi se situacija mogla dalje razvijati? Pa ja ne znam koji PR bi ovo mogao peglati, braniti. Dakle, ovo je nešto što je neobranjivo. Ovo je afera koja je stotine puta veća od Sanaderovih afera, Karamarkovih afera. Dakle, Plenković je uspio nadmašiti i Sanadera i Karamarka. Ja mu na tome čestitam, ali vrijeme je da da ostavku i da prestane pljačkati hrvatski narod. Ukoliko koalicijski partneri stanu uz vladu, mislite li da li potpredsjednica Dalić treba odmah otići ili treba čekati do 10. srpnja? Zašto ona potrebna? Gospođa Dalić je hodajući politički mrtvac, ona se može pripremati odvjetničke timove i pripremati se na, nažalost, dugogodišnje sudske procese. Ovo što je napravljeno je, dakle, bjelodano jasna pljačka i ja ju više ne smatram ministricom, odnosno potpredsjednicom vlade. A kako komentirate da SOA ponovno provjerava mailove potpredsjednice vlade, isto je to učinila prije 7 mjeseci, iako uistinu nismo saznali što su to mailove? Ne znam, dakle, ovo je autentično, dakle, niko ne demantira i ja ne znam što bi tu više itko trebao raditi. Ovo je ne samo kaznena odgovornost evidentna, nego prije svega politička odgovornost i vrijeme je za ostavku i za nove izbore. Nažalost, Hrvatska je umorna od izbora, ali ne vidim koje bi drugo rješenje u ovom trenutku moglo biti ispravnije od ostavke izbora. Dobro, ali što ako premijer će i dalje tražiti da potpredsjednica ostane, da njegova vlada ostane, što bi oporba uopće može? Pa ne možemo, možemo samo ukazivati na to. Sad je jasno zbog čega gospodin Plenković tako čvrsto stoji iza Martine Dalić, jer je on od početka upoznati u petljanu sve to skupa. Dakle, svi mi koji smo mislili, uključujući mene, da je to čovjek čistih ruku koji je došao doista nešto napraviti, da je to jedno novo lice HDZ-a, smo se prevarili, cjelokupna hrvatska javnost se prevarila. Gospodin Plenković nije nikakvo novo lice HDZ-a, to je onaj isti, dobri, stari, lopovski HDZ sa, eto, pokušajem nekakvog peglanja, a u principu, ponavljam, uspio nadmašiti i Sanadera i Karamarka. To vi jučer u stavu predsjednika vlade, ali predsjednika sabora iščitali da se oni na neki način odriču Martine Dalića, predsjednik sabora kaže ne sviđa mi se stil na koji su komunicirali. Pa gospodin Jandroković kao predsjednik sabora je promijenio sve predsjednike. Dakle, jasno je da je on bio i Sanadera i uz Karamarka i uz gospođu Kosor, sada je uz gospodina Plenkovića. Ono što on govori ima određeni značaj, dakle, kad on nekoga napadne, to može značiti da mu je kraj, ali mislim da je kraj i Jandrokoviću isto tako. Napokon. Nebranjivo je ovo više, dakle, nema više nikakvih argumenata kojima bi se ovo moglo braniti ili peglati. To ne postoji jednostavno. Riječ je o 500 milijuna kuna, riječ je o pljački, riječ je o političkoj kaznenoj odgovornosti. To se ne može jednostavno opravdati. Hvala vam puno. Hvala. Čuli smo predsjednika HSS-a.